Dobro večer, strahopoštovani gledalci, za one koji znaju, ja sam Laka Pjevač iz Goražda, voditelj podcasta, predstavljač za Euroviziju, sin, unuk i šta sve da. E, gdje si Laka, legenda? Šta se to dešava sa, sa, tobom, da nisi zaljubljen? E, e, dobro je, e, Mama, gdje je mi je piđama, piđama? i da li je samota, ota, na noći smisao života. E sad počinjemo. Dobro večer, strahopoštovani gledalci. Za one koji znaju, ja sam Laka Pjevač iz Goražda, voditelj podcasta, predstavljač za Euroviziju, sin, unuk i šta sve da. Dobro večer, Laka. E, gdje si Laka, legenda? Pa evo me, gdje si ti Laka, dragi? Pa evo me Laka, kako si Laka moj? Dobro sam, evo, što ja znam, koje su godine dobro i kako mogu na noge. Što su uopšte došlo ti, ko je tebe zvao bogat? Pa nije me niko zvao, ko će me zvati, onaj, došao malo, navratio da popričam sam sa sobom, mislim s tobom, sam, da popričam sam sa tobom. Pa ajde reci šta te zanima, pa imam nekakvih pitanja, čitao sam malo i one komentare po internetu, pa eto, pripitao bi te što šta. Pa ne znam, može mi baš odgovarati, ali ja, eto šta ja znam, kad smo se već našli tu, šibaj. To dok sam čitao te komentare, vidio sam da ponekad napišeš na nešto YouTube-u, ti reći da ne čitaš komentare, otkud to? Ma evo, počeo sam to malo raditi. Samo uđem, Pročitam malo, izađem, procenica me tjela tjera, kaže Ljudi me tamo vole, pišu lijepe stvari, bilo bi bilo pa kako bi se ja obratio nekako I ja što ću? Ali, ali kao da, da ja znam je li to stvarno tako, možda moja mama tamo komentariše ili šta ja znam, mama, draga Neću ti platiti za komentare kako smo se dogovorili bogati kako ti je raditi ođe? Pa šta ja znam, evo baš neki dan dođe dvije žene, neke dvije prijateljice, jedna iz Srbije, druga iz Slovenije, otvorio im se put za Sarajevo, pa otvoriše i srca, boga mi džep, došle su tu ovdje u oslobođenje kažu, prate podcast House, poklonila mi, graha mi kupila jedan ovaj terešnjo, ali boga mi ja kad sam vidio, kad sam pogledao tu kjecu, to je obična buranija jer pravi grah je bijele boje. A ja najviše koristim grah bijele tetovac. A producenti su donijeli čokoladu. Nisam vidio tu čokoladu. Nije mi ostavila ni kockicu, vjeruješ li? E, čekaj, je li to znači da si ti kao gledan, da, da, je emisija ova gledana baš? Pa rekao mi je direktor da smo gledani haos. Znači li to tebi što? Pa ja tu kad pročenja ja dobro povećanje plati od septembra. Ne mora prije, strpit ćemo se, možemo izgurati preko ovoga ljeta. Šta ja znam? Ovim sam se počeo baviti iz vedra neba što rekao inglezi Out of the Blue. Napolje iz plavog. <laughs> nisam nikad zamišljao da vodim podcast. Onda mi se isto dogodilo kao da a volim da se glupiram na intervju, onda mi je to ispalo kao da je neki intervju i tako je prolazilo vrijeme, meni se svidjelo i za sad mi se sviđa. Šta ti se najviše svidjelo? Pa što mogu da nosim odijela prvo, jel to ko imam ovih odijela nisam imao kombinaciju, nema niđe, nema svadbi, nema vjenčanja, nema ništa. Da ima bar uh, homo, homoseksualno vjenčanje, ali nema. Ovom prilikom bih svima koji kroje odjela poručio da sljedeću sezonu, ja odjela nemam, jedno da se ponavljam. Ako ćete da se ponovim, ja ću se ponoviti, pa eto ako ima neki sponsor, samo neka pazi, ja volim, volim ove široke revere kao retro odjela volim. A hoćeš ti ponavljati sa pitanjima, pošto ti se nešto žale tamo da ponavljaš stvari, šta se to dešava sa, sa tobom, da nisi zaljubljen, šta se dešava? Pa znaš šta, na, jednom kad na primjer sjedim s tobom i nešto kažem i dođe mi drugi čovjek, kako ja znam šta sam rekao ovome čovjeku, šta sam ovo rekao. Ako kažem ja ovog vremena, dođe neko drugi i mora reći ja ovog vremena. Ili kad ne znamo šta da govorimo, uvijek možeš reći ja ovog vremena. Evo vidite, dragi gledalci, koliko se puta svaki dan ponavljate. Kako si, šta ima, dobro kako si, koliko puta kažete različitim ljudima. I kad bi sad neko držao kameru na vama cijeli dan, ispao bi da se cijeli dan po ponavljate. E, kako ste? E, šta ima? E, kako ste? E, šta ima? U nas o Gorožu govori dobro kako je, bez obzira da ti neko postavi kako je, ti samo kažeš dobro kako je. Sad sam ja pozor, počeo da se pozvoljam dobro kako je. Znači, kad bi kamera bila na jednom čovjeku prekodana, ja ne znam da ne postoji neki čovjek koji se ne ponavlja. Možda samo da govoriš E. E, dobro, e. Ali ne bih rekao da mi se ne dešava da u jednom misli ponavljam stvari. Znači, jedan čovjek, jedna priča, drugi čovjek, jedna priča. Vidim isto o moje laka tamo na onim YouTube-ovima i to i na ostalim platformama. Pričaju nešto kako prekidaš ljude. Što prekidaš ljude bogati? Ne popola, nego što i prekidaš kad pričaju. Pa kad neko hoće da obrazlaže nešto, ja hoću da se ono ne I zbog toga imam taj strah od duge priče. Long story short. Tako da, a i nekako interesantnije zbog ritma emisije, da na primjer neko kaže lopta, a ja kažem joj kako sam ja imao loptu. I onda, iza, i, i, i onda skroz izađem. Ne znam, nije da li se tada pobjegnem od teme kad ja doskačem. Onda mi reče producentica, kaže, nemoj toliko doskakat. Pa šta ja onda da radim? Pa najbolje je bilo onda da gostu zadam pitanje i da izađem. Isto je. Nek' bude kamera na njemu. Što ja moram slušati to kako se neću uključivati? Da zaključim, nije do mene, do, do mozga je. Zamisli kako je meni i tebi sa ovim našim zajedničkim mozgom, dragi lak. Pa nije nama, mislim, tebi taj mozak toliko preloš, doskočice, očigledno imaju smisla, i ta... Jel je to, koliko vidim ovaj podcast, nerijetko u trendingu? Šta god to značilo? Pa me baš zanima, znaš li ti uopšte šta je trending? Evo, šta god to značilo, pa, pa, pa znaš li? Pa nemam pojma, to je možda neki trend ili šta li? Pravo da kažem, kad sam počeli raditi, plan je bio da samo ja dođem i pričam, čak mi najbolje bilo da ne znam ko su gosti. Gosti. Ili gost. Ali, međutim, desila se u međuvremenu jedna stvar za koju mi je prva producenca skrenula pažnju, pa onda direktor. I ovaj, kad sam išao gore kod, kod direktora, mi se baš usrali, mi kontamo, evo ga, gotovo je sad. Kaže direktor, Pričao sam sa nekim ozbiljnim ljudima, joj, kako su to ozbiljni ljudi, jel' se oni ikad smiju? Kaže, smiju se nekim pošalicama. I kaže on meni da nekad dođemo u situaciju da emisija napravi neki moment gdje ja šutim, gost šuti, ja ni je ni be i to, ne, da to ne valja za podcast. E, posle toga sam onda ja morao znati kome dolazi da bi mogao ga oguglati, da ne budete te šutnje. A onda kad smo bili kod direktora, ja sam postavio pitanje, pa kako smo onda najgledaniji direktor kada misli se stvori ta ja šutnje, šta sad, kako smo onda najgledaniji, valjda ljudi vole kad, kad se i šuti. Evo, zato bi se sad ja zamolio da šutimo jedno dvije minute ako imaš vremena. Hajde. 哎呀！Yeah. Evo, je ovo valja, ova šutnja? A znam što govore svi ovi umjetnici i pisci kažu da im je najbolji drug onaj s kojim mogu sjediti i šutiti. Isto je govorio onaj glumac, a, ne znam kako zove, a, sjećaš se doli bel, da ima imao nekog najboljeg prijatelja kad ide s njim u kafanu i šuti, šute njih dvojce cijelo vrijeme i na kraju ovaj kad krene kući kaže hvala ti što si šutio. Tako da si, ne, ne znam da li svi, ali eto, neki umjetnici vole šutiti, to je drugi par nogavica, da ne kažem rukava, da, da, da i to ne ponavljam. I opet ću se vratiti na to ponavljanje, koliko svi ljudi stalno ponavljaju. Dobar ili jeben, što nije tačno, pošten ili jeben, što nije tačno. To se svaki put, kako nije vama dosadilo ponavljati pa svaki dan isto, kako volite da ogovarate, znači niko ne polazi od sebe, nego sad svi polaze od mene, dragi lak. Imati ta mjesta, nego nisi dugo spominjao muški reproduktivni organ, da, nije, da nisi šta bolestan, kad si zadnji put da ovo ti? A možda zavo ove tjelesne nalaze, ali i nisi mentalne možda davo nalaze. Da nisi bolestan mentalno. Jo, jednom kad mi je otekao muški reparativni organ, ja govorim mami, je mama, nešto mi je oteklo dolje. Kaže, mama, slušaj, si ovako ćeš reći doktoru. Doktore, odagnajte mi bol, a ostavite otok. Znači, mama je na mojoj strani cijeli život. Samo je jedna majka. Otac kolac. I sada bih da ispričam jedan vic, kad su se moje u ratu, poginula je majka i oni nisu imali hrane da jedu, ispekuje i pojedu. Kaže mu, dobro je ovo, kad je samo je jedna majka. Kad smo kod mame, kad ćeš zvati da dođe u goste, jel dobro bi bilo da ti mama bude gosta, gošća u podcastu? Zvala sam je već nekoliko puta, ona neće, nije zainteresovana uopšte, čak kad, kad, smo išli na Euroviziju, kad su je zvali tada, nije htjela ni tad. Jednom je došla s nama u neku, na neku televiziju i kad joj je dopisalo, rekla je sad znam što se Britney Spears drogira. Ne može žena da podnese da je stalno zovu. Tako da mama neće. Jednom kad je mama čula da se ja šalim nešto za na naljutila se haos, nije joj je nikako bilo pravo. Znači, ona se samo sa mnom šali iza kamera. Ako ne gleda ovu emisiju, ne pozdravljam, je i obrnuto. Pridružujem se ne pozdravima. Imam jedno pitanje za nju. Mama, gdje, gdje mi je, je pijama? I da li je I samota? I li li sam Nemaći smisao života. Mi zaožilo, da. E sad počinjemo. Ti se rodiš i šta, šta bude dalje? rodim se ja jednog dana i ne znam za sebe nikako ništa. Živim, živim, ne znam nikako da postojim. I sad u jednom trenutku se sjetim kako me tata izlači iz auta u obdanište, a ja se držim ovako do sjedište i vrištim. To, to je prva trauma. <laughs> Onda se sjetim isto kad sam u obdaništu povukao neki tepih, kad je palo neko dijete, rad bilo glavu, pa su onda na mene napali svi. Morali da mi donose roditelje, mislili da sam ja probi svijet. Onda se isto sjećam kad sam spavao u nekom krevetu, vidim gore mjesec, samo se sjećam nekih kao fotografija, ja gledam, mislim, bio je pun mjesec, ne znam kako se nisam pretvorio tad u vuk odlaka, onaj koji vuče dlake. Onda se sjetim kad stojim u redu, ja mali, krećem u školu i mi stojimo u redu i život počinje. Idem u školu, strah me od učitelja, strah me od svega. Strah mi je vladao non stop. Da li će me učitelj nešto pitati to? Tad počinje u čovjeku strah, onda toliko sam se darao u obdaništu da me mama morala ostavljati kod njene mame da me čuva i sjećam se kao ja lažim u krevetu, ona pali vatru noć još, ustali rano i još ne znam za sebe, samo znam te fotografije onako čega se napravo mogu sjetiti, a ti čega ga se ti sjećaš, rodiš se i... Rodim se ja i ne znam nikako ništa, živim, živim, ne znam ni da postojim i onda počinju prve slike da mi se neke stvaraju ispred, kao onako sjećanje da tata me izlači iz kola uz obdanište, da idem u obdanište, ja se držim za sjedište, plačem, brištim, onda se sjećam da sam u obdaništu povukao pa i tepi, pa je dijete neko palo razbilo glavu pa pa su na mene onda napali šta to radim ja. Pa onda se sjećam sljedeće da me mama onda dava, dala njenoj mami da me čuva. Pa sjećam se kad ona ustane ujutru da pali ima vatru, ja ležim dole, a još, a još mrak na, na polju. Pa posle toga sjećam se da sam krenuo u školu, pa tad mi se javlja strah od drugih, ljudi, pa strah od učitelja, strah da me, neće, da me neće nešto pitati. Tada mi je počeo strah i onda me pratio sve do danas, evo, i, i sad me je strah me da te volim. To je ono čega se na prvu mogu sjećati, samo neki slika, kao neki slika djetinstva. Volio bi da sjećam kad sam bio u stomaku, ali ne može. Pa ti će ponovi sve isto. Što ponoviš za mno, kao da si malo paglu? Pa opet, Laka, dragi Laka, ista su nam sjećanja. A ja, dobro si. I šta bi dalje? I upiše me tata u muzičku školu. Tada sam isto trenirao nogomet ili futbal. Joj. Pa sam se zaljubljivao djevojčice u razrezu. Bio sam zaljubljen 8 godina u jednu djevojčicu dok nije došla jedna djevojčica iz Amerike. Onda sam se samo prebacio i zaljubio u nju. Tada je počelo zaljubljivanje, a automatski samozadovoljavanje. U jednom trenutku vidio sam da ne mogu da živim bez nje. Toliko me obhrvalo. Obhrvati. <laughs> Pogledajte u riječniku šta znači. Ali u drugom trenutku kako je vrijeme prolazilo, ne znam da li vrijeme liječi ili čovjek zaboravlja. A opet mora da prođe vrijeme da zaboravi čovjek i šta ja znam, zaboravio. Evo, ja sam zaboravio već sve. Moj lak. E ne bi vjerovao i meni se isto tako sve desilo. I da ti nastavim dalje. Sjećam se da nisam imao gitaru i tata mi dao pare da profesor kupi gitaru u Sarajevu. Ja kad sam donio te pare profesoru, profesor je rekao, pa vidi li tebi ko ikad u Sarajevu? Pa rekao, ide. Kaže, pa nek ti on kupi. Onda sam ja počeo plakati tu i otišao sam kući plaćući. Bio sam plava, prava plaći pička ili plaći vagina, da budem politički korektan. Jer političari govore vagina. Bio sam plaćo i kad sam gledao neki ljubavni film, zadnji film koji sam se isplako, pominjao sam to i je Toma. Stopirao sam ga nekoliko puta da se isplaćem. pa onda opet nastavim. I opet neki dan sam gledao, Onaj dio kad pjeva on o Ljiljani, <clears throat> kad ona ima rak i umire, a on njoj govori Ljiljo, ti ćeš kroz ovu pesmu živjeti nešto du duže nego ova pesma. Ili nešto tako. Volio bi da nam dođe onaj gost u goste što je glumio tomu, Marić. Jesi ti ofiran mislim ne tvoj nego ovaj iz filma, ali dođi. Jo, ali kad se sjetim futbala, kad sam počeo da treniram futbal, bio sam iznenađen kopačkama. roditelji nisu htjeli da mi kupi kopačke. Kad sam dobio prve kopačke, sve sam i nosio po ulici da se vidi i da se, da se pravim važan da sam ja futbaler. Dobio sam neke, pošto, ni, pošto tada kad dobiješ kopačke, oni ti daju ko, koje imaju, a ne koji je tvoj broj. Onda su mi dva da dva broja veće bile su bijele startaske. Tako da nisam mogao da udarim pravilno loptu nikako. Ali me nije smetilo što su za dva prave veće, nisam se ni bunio dok jedan dan nisam dobio prave. Šta ja znam, budali je dovoljan i šamar. Tada sam bio talentovan, ja top, igrao sam jedan za reprezentaciju. Bih, a kad sam ušao u prvi tim, uvijek sam imao neke frizure, pa sam paralelno živio život svirača gitare, imiti, imitiranje pjevača, pa sam uvijek imao neke frizure. Jednom na utakmici kad smo igrali, a, ne mogu sad to govoriti skrod, ali smo jednom igrali negdje u sločionici gdje su nam rekli hoćete li 2-0 za nas ili da vas pobijemo. Mi smo rekli 2-0 za vas, a neko mora dobiti žuti karton. Pa, kao najmlađi, ja sam trebao dobiti žuti karton i dobio sam žuti karton i izgubili smo 2-0. Tad, tad, tad sam vidio tu čar sporta. Namje, čar namještanja sporta. Ja! Mislio sam da je, ako je život namješten, namješten, mislio sam i da je život namješten. Jel to znači da je život sport? I kad sam bio u slučionci, ja sam bio mali, imao sam mali reproduktivni organ, bilo me sti, jer svi ovi veliki koji su bili sa reproduktivnim organima, su se, tuširali smo se, mi tu svi goli, tako da bi ja uvijek il, bježao tamo u zid. Ja sam mislio da ništa nije u redu sa mnom. Da sam možda trebao biti žensko i tada su možda počeli da mi se stvaraju kompleksi manje vrijednosti mislio sam da sam manje vrijedan. Pa kako radiš ove pjesme, jednom godišnje i manje i jesi vrijedan. Ali sad sam uradio album i vidim da sam vrijedan. I onda sam se, kad sam radio ovaj album, prepao sam se da neću imati dovoljno vremena da uradim sve što bi želio, pa sam odlučio da posle ovog albuma uradim još jedan album, jer čitao sam... Što je neko rekao, kad ljudi misle da imaju vremena, to je, je laž. Ljudi nemaju vremena. Onda sam proštao isto nešto divno, kaže, ako protrećiš jedan sat u životu, ne znaš kako je dragocijeno vrijeme. A ja izgleda jedino se dobro osjećam kad protraćavam vrijeme i odmorim se. I čudio sam se kad sam bio na zapadu kako ljudi rade i nemaju vremena jedni za drugi je nikako kad sam bi kad sam išao u srednju školu svi moji drugovi su krenuli za mašinsko tenčara pa sam i ja za njima što govori o tome kako sam bio izuzetno no, glup kao mašinski tenčar ne znam ništa ja sam samo tamo išao od što je bilo možda sad trending tako da sam četiri godine protračio u srednjoj školi a škola je vjerovatno dobra za tu socijalizaciju ili šta ja znam. Tada sam isto tada znam predivni trenuci škole i opet zaljubljivanje, ali sam se zaljubio haos. Mislio sam ne, da neću moći živjeti bez nje, ali svaki put kad se zaljubiš opet misliš da ne može živjeti bez nje i stalno ti se ponavlja sve to. U stvari čovjek ne može živjeti samo bez sebe jer mora imati mozak ovaj koji ga stalno jebe i pita ga čovječe šta radiš, hoće li ikada o tebe postati čovjek? Stani, po kojim standardima ti to govoriš? Pa po standardima da imaš porodicu, da slušaš vijesti, da ideš u kupovinu, da se mnogo ne propitkuješ. Već da savješ leđa i da te guzi god stigne, s koje god strane se okreneš. Da oplaćuješ kablovsku, da uplaćuješ telekom, da oplaćuješ doprinose. Ovaj život se izgleda svoji samo na uplaćivanje. Tako da sam ja to sasjeko, ne uplaćujem ništa osim režija, jer moram da radim vježbe u kući pa da ne kisnem. Moraš da život imati stan, vazduh, vodu i pare. Ništa bez para, moj laka, joj. Šta misliš onako, koliko si bio procenata glup kad si tek došao iz Goražda? Pa znam šta, prvo moje drukčije viđenje svijeta i života bilo je kad sam počeo raditi u humanitarnoj organizaciji, kad sam se počeo družiti s Amerikancima. Čudno mi je bilo prvo što svi govore thank you, za sve živote govore thank you. Onda sam rekao, bogati, što mi govoriš thank you za sve? Ja ovako pomjerim nešto, on, on meni thank you. Oni svi pitaju, niko se ne dare na, na tebe, ne govori ti daj ovo, daj ono. Svi kažu možeš li moram te uraditi ovo. Ta sam vidio da postoji drugačiji ljudi, a ne samo ovi balkanski ljudi koji samo govore daj vamo, promakni vamo, idi tamo, sjedi vamo, vidi, ne to. Nema ništa od tebe. Neš nikad završiti školu. Pa meni kad su govorili nema ništa od tebe, bili su izgleda u pravu. U pravu si. Jedina, nam je, jedina nam je mama govorila imat ćete vi sve u životu. I to je pa cijeli život. I sad Lela kad je dobila dijete ja sam joj rekao konačno imaš sve u životu. Vidiš da je mama bila u pravu za sve. Kaže Lela jeste. Onda sam se ja pogledao u ogledalo i rekao pa kad ćeš ti imati sve u životu čoveče. Ali po čim mjerilima? I onda sam odlučio da napravim svoja životna pravila i po tim pravilima ja živim. Vidio sam da je priroda poštena i da daje sve džabe. Odlučio sam ja da postanem pošten i da dajem sve džaba ljudima koji su prirodni. Ne znam da li je teško to. Na kraju kad odlučiš da živiš tako, definitivno ostaješ sam, ali bar ne mislim šta je drugi rekao je meni, tako da sam toga totalno lišen. Osim u komentarima, naravno. Živim po tim nekim svojim pravilima, ne miješam se ni u šta, ne kritikujem, ne kritikujem ništa, mada bih se zbuo nože neki dan sam bio u pozorištu, nema air Znači ako želite u, po u pozorište, imate temperaturu, idite u pozorište da se preznajite. Jedna drugačica mi je bila na bijelom dugmetu ovdje u domu, domu mladih i napisala je da je bila temperatura veća 5 stepeni nego u sauni. Onda drugi prijatelj je bio gore u sastru, kaže, preznojio sam se, on je izašao sav mokar. Pa ja kontam da to nije dio prestave da, da, da se moraš preznojiti tu. Ko, ko ode u pozorište, definitivno će se preznojiti i dobiti aksioznost. Ne znam je li to znači da ja kritikujem, jer to su sve fakti. Ja sam izašao preznojen. Ja da odem tamo ne odgovaram, jer ja kritikujem to. Neću se ići u pozorište. Nije za kulturno uzdizanje, nego za kulturno preznojavanje. I kao ja kritikujem, ne govorim da je to loše, samo govorim ono što mislim. Znači u 21. vijeku ne postoji air condition. Šta da kaže čovjek Vjerojatno će svi reći, pusti samo nek si živ i zdrav. Ne petljaj se. Kažeš evo da ništa ne kritikuješ, a stalno nešto kritikuješ. Pričaš o religiji, opasno si se natovario na to, pa... Čitam tamo kako, otkud Elvir musliman, a priča tako. To je neko postavio pitanje. Čekaj, gdje je tu demokratija ako ne, ja nemam pravo na, na svoje mišljenje? I odakle je to, šta sam ja? Jednom sam ja bio na sudu, jer sam imao neku brzu vožnju, i tamo su me pitali nacionalnost. Ja sam rekao čovjek, oni su se svi počeli smijati. Onda sam rekao stavite homo, homo sapiens, oni se i dalje smiju. I na kraju su mi morali upisati čovjek, tako da imam potvrdu sa suda da sam ja sada po nacionalnosti čovjek. A vi isto kad mi prijavite to, ja vama mogu reći da ste svi licemjerni ljudi. Čak i moja mama je nekad licemjer. Pa kad mogu reći mami, onda mogu i reći svima da, da ste licemjeri. I da ne govorimo o našoj maloj zemlji ovdje, već da govorimo o cijeloj planeti. Neki dan sam vidio jednu ovaj sliku gdje djevojčica pita mama odakle dolazi mržlja, a mama kaže od religije sine, šuti. Gdje je humanost a? Pogledaj planete kakva je od pamti gdje je poštenje, gdje je sve ono što propagira religija. Nijedna religija ne govori budi licemjeran, otmi nekretninu od brata i sestre. Zamisli kad otmeš nekretninu od brata i sestre, kako, će ti drugi, kako ćeš onda drugom čovjeku oteti. I zašto se, za se religija koristi osim za politiku? Odgovorite vi to o meni i odgovorite mi koja je pošten. Jednom sam razgovarao sa jednim vjernikom, pravim vjernikom, koji mi je rekao da pravi vjernici idu po mišljenje kod ateista. Što ispada na kraju kad sve oduzmeš i dodaš, da sam ja jedan vjernik. Jo, moram ti reći laka, dobro si me zamislio sa ovim, ali da ne odemo u te dublje neke teme, hajmo mi na neke lagane teme. Kaži mi odakle, kad si počeo ti da, da sviraš, da li je isto kad sam počeo i ja? Jo, neki dan sam vidio, kad sam bio mali, neko je stavio na internet neki stari snimak kad sam bio ćelav, isto iz Afrike neki bijelac i u, u, u ratu kad smo svirali ekv onda su tamo neki ljudi do, došli nama i rekli oj sviraju srpske pjesme vidio sam na toj slici kad se kako se ponašam na tom steđu kao da sam se tu rodio tako da sam vidio da sam talentovan ali niko, niko me nije imao usmjeriti u tome pravcu umjesto da sam posle osnovne škole išao u muzičku, ma ne možeš ići ni u muzičku akademiju jer nemaju svi muzičari koji završe to nešto. Oni znaju samo da gledaju u note i da sviraju nekako tu klasiku. Muzička akademija te ne može napraviti talentovanim. Ti baš moraš tu neki talent da se rodiš s njim, da ga doneseš na ovaj svijet. Tako bilo najbolje, bilo za svu djecu koja odrastaju da im se na samom početku otkrije zašto su talentovani i da ih se da ih se u to da, da se ne ide tamo da čitaju neke istorije, šta ja znam, jer istorija je samo tu da se ponavlja. Ja bih je izbacio jer istorija ih čeka, znači istorija postoji da se ponavlja, tako da će im se ponaviti sva istorija u budućnosti. Tako da istoriju ne treba učiti. Ali ovaj mali region ne može čini mi se ništa ni postati. Ne znam. Mora neko da, da se rodi sa, sa tim drajevom koji te na to tjera, jer ja znam hiljadu ljudi kojima sam govorio, haj ovo, haj ono, kaže on meni, ma meni je ovo dovoljno, ja ne mogu. Onda sam ja govorio, pa zamisli, otići ćeš sa ove planete, a nisi je ni obišao. A oni govore, meni je ovo dovoljno onda više prestane mi da se miješam. Svako mora da, je, da, izabere za sebe. Najgore je kad se ljudi petljaju. I u svakoj filozofiji se kaže da je čovjek samo zadužen samo za sebe. A ne da ti govoriš drugima šta. Da. Pitao sam isto ove vjernike šta oni govore svojoj djeci. Oni kažu ja je mogu samo usmjeravati ja im ne mogu govoriti šta da rade. Ne znam da li je to na terenu istina. Evo, pa lako se bliži kraj ovog susreta laka, pa evo i kraj ove sezone. Ko ti je onako baš bio lego u ovom podcastu? Ko ti je nekako bio najbolji? Jo, sjećam se, da je jedan došao u duboko alkoholiziranom stanju, ja i producent smo popizdili doslovno, ali na kraju sve je ispalo tako divno, tako da bi volio da svi dođu u, u nekom stanju. Alkohol izgleda otvara dušu, kao Tomi Zraković kada je rekao, doktore, mene duša boli. A i mene i, i, i Tomu duša boli. Mene duša boli zato što ljudi ne mogu biti ljubazni jedni prema drugima. Ne govorim samo ovdje kod nas, nego u cijeloj planeti. Ja sam patriota za, za planetu i duša me boli što ljudi ne mogu da budu ljubazni jedni prema drugima, ne mogu da budu ljubazni prema prirodi. Nisu ljubazni prema životinjama. Ako je Bog sve, što se onda odnosite tako prema prirodi? ali kad nekome pomogneš šta ja znam osjetiš tolku ljepotu ali možda ovaj ne može se tu sad tu razlučiti jel se ljudi pomažu da bi se osjetili namjerno tu ljepotu ili šta ili drugi ljudi ne, ne osjećaju tu ljepotu pa zato i ne pomažu drugima jedno mi se desilo isto kao da ja sam neplanirano ne nekome. Ušao sam negdje u, u centru, u WC i čuo sam tamo čistačica da, da traži od nekoga pare. I samo sam joj dao pare, ne razmišljajući ništa. I kasnije, malo kad sam zaboravio to, kad sam se vratio ovamo, kad sam sjeo u, u auto, oblila, ob, oblila me neka radost i dragost kažu da ne postoji nesabično dobro djelo. Jel ti uradiš nešto i automatski znaš da ćeš se dobro osjećati. A, ovaj. Pff, ne znam, da li ja, to se uradi, da li se uradi zbog toga da bi se ti dobro osjećao, ali svakako je to stignete dobro to. Onda bi trebali pomagati ljudi svi, svi svima ne zb o zbog sebičnosti da bi se oni o o osjećali dobro ali znam šta a, naš čovjek je prokleto programiran kad, kad na primjer ti pomogne mi ti sretan onda ja se ne osjećam dobro što si ti sretan katastrofa ali vidio sam isto život, ako si takav čovjek kako jesi definiraš sebe i držiš se čvrsto ne cihiraj se naći ćeš svoje ljude valjda postoji ta neka energija koja privlači ljude ali isto tako da znate da, da ne postoje prave osobe za vas, ne postoje ni za brak ni za vezu to ne postoji to mora da se napravi sve sve mora to da se vježba svaki dan dobro ovako baš ti hvala za ovaj razgovor znam otkud sam htio da se ispričam sam sa sobom evo dobro mi se iz, i, i ispada ova dobra situacija i ne znam eto šta da kažemo za kraj ne znam što ti govoriš uvijek za kraj da neće biti dobro pa eto ako, ako, ako neće onda opet reci isto za kraj kao što to naša pjesma zadnja govori da, a znaš šta ako je kraj onda je i početak u isti trenutak evo evo zašto dajte mi kad pogledate cijelu planetu ima li jedno svjetlo da, da vidim da je upaljeno da je nešto krenulo na bolje nema i šta čovjek treba da radi samo da napravi neke zidove nažalost, da se zagradiš i da puštaš samo neke ljude tu. Kažu, kad sretneš osobu koja se ne uzbudi kad te vidi ili ne iskolači oči, nemoj se ni družiti s njom. Tako da puštaš samo one ljude koji donose svjetlo u tvoj život. I, i vodu, jer bez vode nema života. Ja mislio da je život predug. Jeste predug, ali samo kad se čeka, kad prođe. Vidiš kako je brz, vjerovatno zbog zaborava, jer mozog bi te eksplodirao da se sjećaš svakog dana. Postoje dani koji su totalno otišli iz glave. primjer, treba ti jedan cijeli dan da ležiš, na primjer, nedelja. Ti ležiš, nikoga ne srećeš i onda kad dođe ponedjeljak, nemaš pojma šta se juče desilo. Isto kao da se nije kao da je naslala neka rupa, a u stvari ti se toliko odmorio. U stvari to je to, kad se ničega ne sjećaš, znači da si se najbolje odmorio. I na kraju šta treba, zbog čega govorim da neće biti bolje? Zbog svega onoga što sam naveo, i opet ću reći, neće biti bolje. A vi gledalci, dementujte me. Daj vi budite neko svjetlo. Što govorim ja ovo? Ne dozvolite mi da ja ovo govorim, nego uradite nešto sve uradite vi nešto, pa da ja vidim to da ste uradili i da mi ne do, to ne dozvoljava da, da govorim da će, biti, da će biti bolje. Zapravo da će biti gore. I na kraju, direktore, je jebiga, ako smo najgledajniji, ja je producenca malo plata, ako može, gore. E opet pominješ producenicu, pa što je toliko pominješ, šta ti je, pa dobro, znam da ti je šefica, ali Nemoj je pominjati, brate, toliko. Procenca mi je rekla da je ne pominjem, ali kako prolazi vrijeme, vidim da voli da je pominjem. Možda će se zapitati jednom iz američke ambasade ko je ta producenca pa će joj dati 6.000 dolara platu ako direktor ne bude dao. Onda će preći u američku ambasadu. Kažu, bil ti nama producirala ambasadu. Da ti direktor brže bolje povećaj platu. A ovom prilikom pozdravljam vlasnika i da okrene jagnje ako ima vremena. Joj, paži šta pričaš, pazi ti da ne dobijem otkaz niti nija, ni pri, i producenica onako za kraj, da nam svi, svima otkažu. Nećemo valjda. Eto, kraj i, i početak. Vjerovatno, posle smrti postoji novi početak bez bez mozga i konačno kad umre moći ću reći e više mi ne smeta mozak a u stvari neću moći reći da mi ne smeta jel, jel, ga nema Jo, kako si ti izdržao sa mnom cijeli život bogati pa bilo je pravo teško što ja znam mislio sam da će biti bolje a onda je došlo do stadija kad vidim da neće biti bolje nego sam moraš da napraviš to bolje i eto, radim da bude bolje, šta ja znam, možda i kroz ovaj podcast se nastane neko dobro. Ja se nadam da, da je tako, ne znam. Šta ćeš drugo, nadaj se moj Laka. Hvala ti Laka. Legendo. Hvala tebi Laka što živim u tvojoj koži.